Ulog u današnjoj utakmici 24. kola Max TV prve lige između Cibalije i Rijeke bio je ogroman. Cibalija je tražila bodove kojima bi dokapitalizirala pobjedu iz Koprivnice, a Riječani imaju naglašene europske ambicije koje su kompromitirane lošim proljetnim startom, pa ni za njih ova utakmica nije bila nimalo beznačajna. Cibalija je tijekom svih 90 minuta dominirala i u posjedu lopte i u stvorenim šansama, ali pod ko zna koji put iskazala je svoju već kroničnu boljku, neefikasnost. S druge strane, Riječani su bili 100%-tni u tom segmentu, svoju jedinu prigodu preko Benka su pretvorili u pogodak vrijedan sva tri boda. Ovo je prva vinkovačka pobjeda Rijeke nakon srpnja 2006. godine, te prva uopće nad Cibalijom od svibnja 2009. Novi trener Matija Škek u prošlom je kolu protiv Intera upisao debitantsku pobjedu na klupi riječkog kluba, a danas je to uspio srušiti tu po Riječane izuzetno neugodnu tradiciju. Normalno da je da moraš biti zadovoljan kad posle toliko godina pobjediš u Vinkovcima, ali ja bih najprije ipak čestitao obe ekipe. Jer na ovom terenu malo je bilo pravog nogometa, ali je bilo dosta želje, dosta borbe. Mi smo imali na kraju i tu znanje, tu malo sreću da smo dali taj gol. Moglo je biti i obrnuto. Ali nije, i to već smo rekli, u prvom redu zbog loše učinkovitosti nebesko-plavih napadača, a u drugom redu i zbog nedostatka sportske sreće. Dvije prečke smo pogodili, dva puta su igrači rijekeski izbijali loptu sa linije kada je već prošla golmana. Iako, što je kolega Kek rekao, treba čestitati igračima jedne i druge ekipe na trudu na ovakvom teškom terenu. A ja isto tako moram čestitati mojim igračima jer su jednostavno probali sve što su njihove moći da utakmicu dovedu u pozitivan ishod. Šteta za Vinkovčane jer su propustili veliku prigodu napraviti značajniji iskorak prema ostanku u ligi, pogotovo nakon što su im se poklapali rezultati nekih izravnih konkurenata u borbi za ostanak u društvu najboljih. Ako Račić, sitan ali bitan, prema očuvanju prvoligaškog statusa, napravili su jučer nogometaši Osijeka koji su gostovali u Koprivnici kod Slavena Belupa, gdje su i četvrtu utakmicu zaredom odigrali bez pobjednika, ali i bez pogodaka 0-0. Evo, uzeli smo bod. Što se tiče same utakmice, bili smo podjednaki i na kraju možda je najpravedniji ishod. A ishod vinkovačkog ogleda, kojeg je pažljivo motrio iz svečane lože, Mrša nije sklon etiketirati pravednim. Cibalija danas nažalost izgubila, iako bi volio da je pobjedila, gdje je dominirala skoro 70 minuta sa povremenim ishodom Rijeke prema 16-tercu. Ta jedna šansa, Rijeka je zabila gol, ništa drugo praktički nije pokazalo osim pred kraj što su imali jednu priliku. Cibalija se dosta potrošila, na kraju krajeva ne pobjedi uvijek onaj koji je bolji. U Max TV prvoj nogometnoj ligi nastupa stanka, sljedeći vikend rezerviran je za reprezentativne obveze, a prvoligaška karavana ide dalje krajem ožujka. 29., 30. i 31. na rasporedu su utakmice 25. kola u kojem Cibalija gostuje kod Splita.